Pozdrav i dobrodošli u novi video. Današnja tema ponovno štrajk u Njemačkoj. Vikend je, nedjelja je, dosta je mirno, a sutra 15.1. opet najavljeni su veliki prosvjedi i nastavak i kulminacija svega što bi trebalo biti, što bi se trebalo dogoditi u Berlinu. Pa tako imamo jedan zanimljiv članak danas koji će vas možda zanimati. Prosvjedi poljoprivrednika su pred vrhuncem. Bačva se nije prelila, eksplodirala je. Planovi Berlina da ukine subvencije za dizel gorivo izazvali su ogroman bijes među poljoprivrednicima. Nakon brojnih regionalnih akcija, prosvjed u Ladnoj četvrti trebao bi ponovno postati glasan. Što će se dogoditi? Ovih dana traktori su postali ne tako neobičan prizor za stanovnike grada, pa čak i u srcu Berlina. Ovog ponedjeljka posebno dugačka kolona trebala bi krenuti u glavni grad, kao vrhunac vala prosvjeda diljem zemlje protiv ukidanja beneficija poljoprivrednog dizela. Farmeri su stigli u Berlin na veliki skup u petak navečer. Za berlinske vozače bio je izazov autima prolaziti ulicama grada. Udruga poljoprivrednika i njezine državne organizacije pozvale su na velike prosvjede u ponedjeljak. Očekuje se više tisuća sudionika. Prosvjed podržava prometna djelatnost, vozači kamiona i špediteri. Zbog dolaska tisuća tegljača, policija očekuje velike zastoje u prometu, posebice od nedjelje poslije podne i ponedjeljak rano ujutro. Očekuje se da će oko 5000 traktora i poljoprivrednih strojeva krenuti na skup iz cijele Njemačke, priopćila je u petak policijska uprava Postama. Posebno će savezne i seoske ceste koje vode u Berlin biti jako prometne. Bačva se nije prelila, eksplodirala je. Farmer iz Brandenburga, Christoph Plas, objašnjava za NTV. Odakle dolazi ta frustracija farmera? Naravno da financiranje koje je ukinuto ili smanjeno igra veliku ulogu, ali Christopher Plas također kaže: sada često čujete od mnogih farmera da je odluka o dizelu bila posljednja kap koja je prelila čašu. Ali bačva se zapravo nije prelila, već je eksplodirala zbog velikog pritiska na poljoprivrednike. O čemu je spor? Proteklih dana poljoprivrednici diljem Njemačke sudjelovali su u traktorskim paradama diljem zemlje protiv ionako oslabljenih planova štednje savezne vlade u proračunu za 2024. godinu. Konkretno, subvencija za dizel gorivo u poljoprivredi, koja postoji više od 70 godina, biti će ukinuta. Tvrtke još uvijek mogu dobiti djelomičan povrat poreza na gorivo s povratom od 21,48 centi po litri. Izravno je pomoć trebala odmah prestati, a sada je predviđeno da istekne kroz 3 godine. Vlada je u potpunosti odustala od prvotno planiranog brisanja izuzeća od plaćanja poreza na vozila za poljoprivredne strojeve i poljoprivredne vozne traktore i ostalo. Što traže poljoprivrednici? Udruga poljoprivrednika korekcije smatra nedovoljnima i traži ukidanje dodatnih opterećenja. Lijeni kompromis poput ovog koji je trenutno na stolu ne može biti rješenje, jer on neće maknuti traktore s ceste. Jasno je rekao predsjednik poljoprivrednika Joachim Rückwied, koji se za vikend s ciljem razgovora sa semaforskom koalicijom još nadovezao: računamo da će čelnici frakcije u ponedjeljak predstaviti rješenje za poljoprivredni dizel. Pretpostavljaju da će stići ozbiljni prijedlozi i, da ne bi bilo nesporazuma, razgovor u ponedjeljak u početku može biti vezan ponajprije o poljoprivrednom dizelu. Kakav je stav vlade? Kancelar Olaf Scholz iz SPD-a i nekoliko drugih semaforskih političara koji su se suočili s olujom prosvjeda već su signalizirali svoje razumijevanje i spremnost da se uključe u dijalog. Međutim, daljnji konkretni ustupci za poljoprivredni dizel za sada još nisu na vidiku. Ministar financija Christian Lindner iz FDP-a, koji želi govoriti na prosvjedu u ponedjeljak, pripremio je nekoliko propisa koje želi staviti na stol. Što financijski znači spor oko poljoprivrednog dizela? Prestanak koncesija za poljoprivredni dizel postao je simboličan, objašnjava savezna vlada, iako je to konkretno značilo u prosjeku oko 3000 eura dodatnih troškova godišnje za poljoprivrednike. U izjavi za saslušanje u financijskom odboru Bundestaga u ponedjeljak, udruga poljoprivrednika upozorila je da je nasljeđivanje poljoprivrednih gospodarstva sve više ugroženo, jer je sigurnost planiranja u pogledu situacije s prihodima i dalje značajno pogoršana. Kako poljoprivrednici trenutno posluju? U poslovnoj godini 2022-2023,
koja je završila krajem lipnja, prosječna dobit kompanije porasla je na rekordnu razinu od 115.400 eura, što je povećanje od 45% u odnosu na prethodnu godinu. Iz tog se također moraju platiti investicije. Godinu prije rezultati su se oporavili nakon dugotrajnog sušnog razdoblja. Udruga poljoprivrednika bila je pesimistična u pogledu poslovnih izgleda i prije problema s poljoprivrednim dizelom. Ono što farme mogu postići za svoje proizvode odavno je određeno fluktirajućim cijenama na svjetskom tržištu. Koje su subvencije za poljoprivrednike? Kako bi se ublažili rizici, europske i nacionalne subvencije dio su kalkulacija tvrtki. Potpore isplate čine prosječno 45% prihoda, koje je navedeno u izvješću o poljoprivrednoj politici Savezne vlade za 2023. na temelju podataka iz 2021. i 2022. Većina toga dolazi od izravnih plaćanja i financiranje poljoprivrede Europske unije, koja su također povezana sa zahtjevima zaštite okoliša. Milijarde iz Brisela namijenjene su osiguranju opskrbe hranom i očuvanju krajolika i ruralnih područja u cjelini. Radi li se samo o poljoprivrednom dizelu? Loše vijesti iz Berlina bile su samo kap koja je prelila čašu, kažu predstavnici poljoprivrednika. Na mnogim farmama koje su se nedavno uspjele stabilizirati nakon teških vremena, neke frustracije su se gomilale godinama. Krajem 2019. godine rašireni traktorski prosvjedi bili su usmjereni protiv navodnih ekoloških propisa i pravilima o gnojivima, dok je u isto vrijeme u supermarketima bilo puno niskih cijena. Poljoprivrednici su tražili da se više cijeni njihov rad. Tržišni pritisak velikih lanaca supermarketa općenito je velik, iako su poljoprivrednici nedavno mogli imati koristi od viših cijena. Što je sljedeće za poljoprivredni dizel? Planovi sada prolaze kroz parlamentarni postupak. Riječ je o zakonu kojim se žele provesti rezovi za proračun za 2024. godinu. Krajem siječnja Bundestag bi trebao glasati o proračunu i također o zakonu o poljoprivrednom dizelu. Načelno promjene su još moguće. Savezno bi se vijeće time moglo baviti do 2. veljače. Zakon o financiranju proračuna ne zahtjeva odobrenje, ali bi ga države mogle poslati zajedničkom odboru za posredovanje s Bundestagom. Nekoliko premijera, uključujući one iz SPD-a, pozvali su saveznu vladu da ne ukida propis o poljoprivrednom dizelu, piše Fokus. Tako da to je to. Znači sve se sada... Oči su uprte prvo na sutrašnji dan, što će se događati u Bundestagu, prosvjeda Berlinu, znači za sada svi se sve šuti sa svemu, u biti jel, priča se o tome, ali konkretni rezultati, nekakve konkretne smjernice još nisu na vidiku, znači da će sve kulminirati od sutra i do kraja, još sljedećih 15 dana, znači do kraja mjeseca. Tako da će već početkom veljače se konkretno znati, ako ne prije, ako ne već sutra, što i kako će biti dalje. Pratite nas i dalje, share, like, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!